nama kao i svake godine do sada i turopoljski banderi u počasnoj straži, dobrovoljno vatrogasno društvo Gaj. Okupili smo se na grobu posljednjem počivalištu ovozemaljskom Josipa Jože Pankretića, Narodnog tribuna, saborskog zastupnika HSS-a. Kao i svake godine do sada, ovdje sabrani su obitelji u miru, u tišini. Odat ćemo mu počast i pomoliti se za njegovu dušu. U ime Otca, Sina i Duha Svetoga. Oče naš, koji jesi na nebesima.